Završena je druga faza sanacije splitskog Karepovca. 80-ak fumara kroz koje će smrdljivi metan izlaziti iz unutrašnjosti odlagališta spojeno je na baklju. U njoj će se plinovi spaljivati. Sustav će u cijelosti proraditi nakon Uskrsa, pa bi neugodnih mirisa trebalo biti manje. Kad proradi ta baklja, mislim da će to biti u što manjoj količini, jel? I bit će nam svima lakše. Sanacija je počela u studenome 2017. Od tad su građani iz obližnjih kuća proživjeli, kažu, i previše dana sa zatvorenim prozorima. Smrdi posebno iz jutra više. Posebno ovako kad je jugo i tako, kad je mokrije. Ja, Boga mi, ne osjetim vrlo malo. Ponekad i ne, u odnosu šta je prije bilo. Kako bi se odlagalište ozelenilo, posađeno je 214 tablašica u formi drvoreda, a u sljedećoj fazi na baklju će se spojiti još 45 dimnjaka. Priprema se i dokumentacija za uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. U zelenoj tranziciji ide se i korak dalje. Kad se sve završi, vjerojatno će ići solarni paneli, moguće da će se taj plin koristiti kao energija. Dakle, to su projekti grada Splita koji su sad u fazi projektiranja i tako dalje, ali to je nešto što se po meni ne bi smjelo propustiti jer su velike količine plina u samoj utrobi, dakle deponija. Karepovac će, nadaju se, biti zatvoren 2026. Naravno, ako do tada proradi Centar za gospodarenje otpadom u Lečevici. Nije tajna da je odlagalište na izdisaju i da je mjesta na njemu svakim danom sve manje. Koliko je za sada mu predviđen životni vijek? Cca 2 godine. I kažu i manje. A to ćemo vidjeti, to ovisi sve o nama. Koliko budemo razdvajali. Da. Sanacija Karepovca ukupno će stajati više od 38 milijuna eura, od čega je 15 milijuna nepovratni europski novac, a ostatak iz gradske blagajne.